Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje. Danas na pregledu imamo Passata 2.0 TDI-a, 110 kW sa ručnim mjenjačem u Comfortline paketu opet. Vozilo je u vrlo dobrom stanju s obzirom na kilometre i godine. Pregledali smo ga naravno uređajem za mjerenje laka. Samo su jedna vrata, stražnja desna, bila lagano ušpicana radi manje ugrebotine. Trenutačno posjeduje samo tu i tamo koje oštećenje od parkiranja u gradu i slično, ali vrlo, vrlo male točkice, skoro pa neprimjetne, tako da ne bismo ništa specijalno naglašavali. Od dodatne opreme možemo navesti prednje parking senzore, te stražnje parking senzore u kompletu 360 oko auta sa sustavom automatskog parkiranja, prednje maglenke, aluminijski set naplataka sa zimskim i ljetnim gumama koje dolaze naknadno. Vozilo smo naravno pregledali i dijagnostičkim uređajem, te nije bilo nikakvih problema koje možemo spomenuti. Jako se lijepo vozi, te uredno radi, kao i očekivano. Od dodatne opreme unutrašnjosti ima navigacijski uređaj, automatsku dvozonsku klimu, ergo komfort prednja sjedala, poluelektrično podesjeva, te grijane i elektronski preklopive retrovizore. Naravno kožni volan sa tempomatom i komandama za radio. Unutrašnjost također u urednom stanju, uz samo manje tragove korištenja. Za tu kilometražu to je prilično dobro. Zadnja klupa sa naslonom. Vozilo je danas dostupno na Neostop platformi, te dolazi uz naše 6-mjesečno mjesto. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i lijep pozdrav!